Ove godine mi je posebno drago to što imamo i radionice za odrasle, jer smatram da je nekad puno teže raditi sa odraslima nego sa ovim malim našim klincima, jer su oni ipak slobodniji i tako dalje, a odrasli ipak imaju nekih puno barijera i zadrški koje mi na našim radionicama se trudimo prevazići i upoznati njih sa radošću glume. Pa evo, meni je prva godina ovog susreta i filmskog festivala i meni je genijalno što je stvar univerzalna, gdje god dođeš klinci su genijalni. Ono što je najljepše u tom procesu je kao vidiš, ok, ovo je radionica neka od 4-5 dana, ali vidiš kako iz dana u dan oni samo napreduju i zapravo otvaraju svoju kreativnost. Ova radionica je jako zanimljiva. I dobra je, bio sam i prošle godine na njoj, svidjelo mi se, pa sam išla i ove godine. Mislim da je ova radionica jako zabavna jer nam uvijek kao daju kreativne zadatke i uvijek su tako smiješni i zabavni. Odlično, bilo je jako zabavno, radili smo puno igra i puno smo glumili. Predivno, lijepo sam glumila i čudno mi je bilo i baš lijepo. I drugo ljeto ću ići. Radionica je prošla u izuzetno dobroj i spontanoj energiji. Voditelji su bili odlični, vidi se da imaju puno iskustva u svome poslu. Zabavili smo se, nasmijali smo se do suza i svakako smo svi naučili nešto novo o sebi i o glumi općenito. Pa evo, mene ova godina iznimno veseli, baš zato što krećemo jako, otvaramo festival sa Oskarovcem, Irish Goodbye koji je ove godine dobio Oskara. Očekuje nas 3 dana zabave, očekuje nas 3 dana predobrih filmova, sve skupa 23 filma u selekciji. Ovim putem ono, mogu svima reći neka im bude žao što nisu bili i pozvat sve ljude da dođu na godinu. Naš festival kratkog metra Novigrad daje dodatnu vrijednost zato jer je Novigrad od uvijek više manje fokusiran na glazbene i gastronomske evente. Pa ove godine nas je iznenadilo kako smo imali puno domaćih filmova koji su se zapravo isticali za razliku od cijelog svijeta zapravo. I to nam se jako svidjelo i zato evo i program je pun domaćih filmova. E, ova kombinacija mora, male čitanove koje dobije neki totalni novi život, novu energiju i ovaj art koji ulazi u sve naše pore, ja mislim da je to nešto divno za doživjeti. Hvala vam da to radite.